Možemo. Eto, načelnice, nadam se da me čuje. Čujem, čujem. Super, hvala vam na razgovoru. Jučer je Cetingrad proslavio dan općine, bio sam tamo, ali nisu izvijestio sam javnost o tome, ali možda iz vaše perspektive kako se vama to čini. I sad vas ipak ništa nisam čula. Jeste li zadovoljni kako je proslavljen jučer dan općine? Jesmo, jako smo zadovoljni. Kao što već i znate i mogli ste čuti, naš dan veže se za jako bitan datum u povijesti, a to je Oluja i oni dani iza Oluje, to je oslobođenje Cetingrada. Tako da ti dani su za nas uvijek posebno emotivni, svečano ih obilježavamo. Imamo jako puno gostiju koji se uvijek odazovu i zajedno sa nama evo uveličaju tu našu proslavu. Spomenuli ste jučer da su se građani bili u progonstvu ili tako. Jeste li vi bili u progonstvu? Pa ja sam dijete koje je rođeno u tim ratnim zbivanjima same 91. godine. Tako da zajedno sa roditeljima, odnosno sa majkom, otac je bio je li u ratu, proveli smo da te godine u progonstvu od Velike Kladuše do Zagreba i isto kao i većina naših Cetingrađana. I kada ste se vratili? Ako ste mi pitali. Vratili smo se pa odmah poslije Oluje, je li. Sjećam se tih vikenda, tada smo živjeli u Karlovcu, ali svaki vikend smo, kao i svi naši ljudi, dolazili u Cetingrad, obnavljale su se kuće, čistilo su se zemljišta, tako da evo, uvijek ću pamtiti sve te vikende i dane kada smo spavali u poluobnovljenim kućama i šupama, je li, kako bi se reklo, ali vrlo radosni i vjerujte mi, željno se iščekivao taj vikend da se ide u Cetingrad. Ok, kako je bilo živjeti u Cetingradu odmah nakon Oluje, tih godina nakon Oluje? Pa bilo je to jedno puno drugačije vrijeme od današnjeg vremena. Ne moramo ga samo vezati je li, uz ta poslijeratna zbivanja. Jednostavno je život bio drugačiji. Bio je kudlikamo jednostavniji, usporeniji i možda ležerniji nego danas. Pamtit ćemo je li osnovnu školu, bilo nas je daleko više djece, daleko više susjeda, mjesto je bilo puno. Danas, nažalost, svaka treća kuća je možda puna u naseljima, dok kažem kad smo se vratili, to su bile pune kuće i u svakoj kući je bilo najmanje troje četvero ljudi. Danas Cetingrad ima oko 2000 stanovnika. Cetingrad po novom popisu broji oko 1500 stanovnika, dok nas je na onom prijašnjem bilo 2000 stanovnika. Znači, bilježimo pad od nekakvih 500 stanovnika. Nažalost, ni to nije ona najrealnija slika. Moglo bi se reći da nas je čak 100-200 još manje nego što to prikazuje novi popis. Čekajte, onda je u 10 godina stanovništvo po broju palo za četvrtinu, ako ja to dobro shvatim. Da, upravo tako. Pa to je strašan podatak, nije li? To je strašan podatak, ali kad uzmete u obzir sve činjenice i strukturu stanovništva, godišta stanovništva, nažalost to je onaj prirodan pad. Ima nešto malo odseljavanja, ali nismo bilježili toliko velike brojke odseljavanja ljudi. Radi se tu o nekoliko obitelji unazad nekoliko zadnjih godina, a ono što nas veseli je i da je taj trend odseljavanja stao. Mogli smo jučer čuti i za vrijeme obilaska osnovne škole, da nas je ravnateljica izvijestila da niti jedna obitelj u posljednjih nekoliko godina nije odselila, znači sva djeca su u školi, nastavljaju školovanje. I evo, izrazito smo radosni zbog toga. Dakle, to je uglavnom stanovništvo Cetingrada prosjeku staro, staračkog
Da, većina je to starijeg stanovništva, znači, ali ima i nešto one mlađe populacije, najviše studenata, mogli bi se reći, koji završe svoje školovanje i ostaju u onim većim gradovima gdje su studirali. I možda nešto bračnih parova što odsele zbog svojih osobnih razloga, ali opet mogu istaknuti da je dobro što to odseljavanje nije van Hrvatske. Uvijek nam je draže da su u Karlovcu ili da su tu negdje bliže, pa je to opet jedna drugačija situacija kada su oni tu barem jednom tjedno, kada dolaze, kada održavaju svoje kuće i nadamo se da jednog dana će se ovdje vratiti. Evo, a što je vas opredijelilo Pa ja sam evo jedna od onih koja je nakon završetka fakulteta vratila se u Cetingrad i ovdje pronašla priliku za odraditi stručno osposobljavanje. I to je bilo baš u našoj osnovnoj školi u Cetingradu. I nakon toga sam neko vrijeme radila u osnovnoj školi Slunj i u tehničkoj školi u Karlovcu. I onda se desila ta 2017. godina i lokalni izbori, gdje se meni pružila prilika, odnosno bila sam pozvana od jedne nezavisne liste koja se pripremala za izbore i tako je evo, počela moja priča i općina Cetingrad i politika. Pa da, to je zanimljivo, ovako u nekoj percepciji javnosti, opće javnosti. Čovjek bi mislio da je Cetingrad ono neka utvrda HDZ-a, ne, u biti nije. Vi ste tamo u drugom mandatu kao nezavisna načina. Da, kako je došlo do toga? Što je bio u samom Cetingradu razlog nezadovoljstva da se jedna nestranačka ličnost uspije izboriti Pa danas sa ove točke gledišta, kad malo vratim vrijeme unatrag, mogla bih zaključiti da to nezadovoljstvo ljudi često dolazi onda kada je jedna osoba ili jedna stranka dugo na vlasti. To je bio slučaj u Cetingradu, znači od osnutka općine do te 2017. godine HDZ bio je na vlasti. A i tadašnji načelnik bio je jedno duže vrijeme, je li. Samim time dolazi do nezadovoljstva ljudi i tu sam se pojavila ja i moja nezavisna lista i vjerojatno su ljudi željeli promjenu. Mi smo im to ponudili, ne znajući naravno što nas sve čeka. Ali evo, uhvatili smo se posla, nismo odustajali i naravno kad započnete nekakve stvari u tom prvom mandatu koji je kratak s obzirom na projekte koji traju više godina, koje treba pripremiti, provesti, kandidirati na nekakve fondove, činio mi se taj mandat kao nedovoljan za završiti nekakve započete aktivnosti, pa se stoga desio i taj drugi mandat, koji je sada pri kraju. Hoćete lično treći? Pa nekako sam sama sebi i svojim bližnjima najavila da se taj treći neće desiti, ali uvijek kažu nikad se ne zna, pa vidjet ćemo. Kako danas surađujete s HDZ-om? Ako se ne varam, predsjednik općinskog vijeća je iz HDZ-a, gospodin Radić. Tako je, predsjednik vijeća je gospodin Radočaj iz Hrvatske demokratske zajednice. Omjer vijećnika u sadašnjem sastavu je 4 vijećnika ispred HDZ-a, 4 nezavisna vijećnika, jedan ispred nacionalne manjine, bošnjačke nacionalne manjine i jedan ispred HSS-a. Evo, vijeće je donijelo odluku da imamo predsjednika Radočaja koji je iz HDZ-a i jako dobro funkcioniramo. Naravno, na početku je tu uvijek bilo nekakvih sitnih trzavica dok se nismo naučili svi skupa zajedno funkcionirati, ali stvarno, evo,
posljednje 2 godine, moram pohvaliti tu suradnju. Zajednički pripremamo te odluke, zajednički ih razmatramo, mijenjamo ih ako nisu dobre, uvažavamo kritike, nebitno od koga dolaze, ako su one u interesu naših građana, tako da stvarno evo imamo odličnu suradnju. Dakle, hoće li onda HDZ vas podržati možda ako se budete kandidirali? Pa nije bilo takvih razgovora, ne znam da li će ih i biti, ali kao što sam i rekla, nekako je moja odluka da bih se polako odmaknula od te politike, tako da ne radi se ni o tomu da li bi izašla na izbore kao nezavisni kandidat ili nečiji drugi prijedlog. Jednostavno je moja odluka da je 8 godina jako puno davanja, odvajanja svog vremena i truda i da možda po meni nitko ne bi trebao raditi duže od 2 mandata. Okay. Sad u vezi tih političkih stvari iz Cetingrada je potpredsjednik vlade Republike Hrvatske, desna ruka premijeru Plenković. Kako je on prihvatio da sredini u kojoj on dolazi nije na vlasti stranka politička? Pa to možda nije pitanje za mene. Mi nikad nismo imali nikakvih velikih razgovora i nismo o tomu niti razgovarali. Najčešće se susrećemo u nekakvim prigodama i sastancima, tako da evo stvarno nismo nikad o tomu razgovarali što se tiče političke strane. Ono što nama treba i što je nama bitno i dovoljno je da on Cetingradu pomaže, da je uvijek na raspolaganju i da nam je evo i Karlovačka županija poveznica i tako da opet to sve jako dobro funkcionira. Lijepo je znati da ljudi ipak tu politiku mogu staviti sa strane, a sve u cilju općeg zadovoljstva mještana i razvoja tih gradova i općina. Što se tiče projekata, a to je ono najbitnije, bez njih se ne razvijamo. Uvijek su bili tu i uvijek su pružili pomoć. Puno puta sam pohvalila, evo, tokom jučerašnje sjednice, to ste mogli čuti, tu suradnju sa Karlovačkom županijom. Vjerujte mi da, evo, i naša županica i njena zamjenica, to su žene na dužnosti koje vam nikad neće odbiti pomoć, bio to vikend, bili to kasni popodnevni, noćni sati. Znači, one su uvijek na raspolaganju, one uvijek rade i one uvijek točno znaju koji projekt se gdje provodi i gdje je što stalo. Tako da, evo, nemam riječi i da kažem da imamo lošu suradnju, lagala bih, za sada same pohvale. Dobro, ajmo onda na te projekte. Potpredsjednik vlade Genovi je jučer rekao, pa da kažem i upozorio da se očekuje inicijativa, da se očekuje da se projekti osmisle, jer je vlada osigurala, ako se ne varam, rekao je 25 milijardi eura za ravnomjerni regionalni razvoj. Osmišljavate li projekte? Naravno, ta inicijativa dolazi i uvijek je dolazila od općine Cetingrad jer niko drugi niti može projektirati, niti može ponuditi ideju osim nas koji tu živimo, koji znamo što nama to treba. Evo i ta sama školska sportska dvorana inicijativa je dolazila od općine i razni drugi projekti. Mi uvijek pratimo sve programe vlade i tako se i pripremimo za njih. I tako smo uspjeli i prijaviti se i završiti mnoge projekte. Evo, istaknula sam jučer i taj vatrogasni dom u Cetingradu. Znači, bili smo spremni za njega. Imali smo dokumentaciju, drugačije ne bi se mogli prijaviti i da imamo 5 ministara iz općine Cetingrad. Znači, morate imati sve uvjete, tu nema nikakvog pogodovanja. Jednostavno morate pratiti i biti spremni. Mi dan danas radimo projekte, pripremamo se za mjere. Evo, ove godine smo se kandidirali na mjeru 73.13.
i čekamo nekakve konačne rezultate. Jedna inicijalna rang lista je objavljena, ali nadamo se evo da ćemo proći na tom To je projektu ove mjera godine. 73.13. Mjera 73.13 je mjera za modernizaciju nerazvrstanih cesta na području općina u ruralnim krajevima. Evo, mi smo prijavili jednu cestu u vrijednosti 635.000 eura. Radi se o cesti, nerazvrstanoj cesti kroz ulicu Matije Polića, ukupne dužine 820 metara. Koliko je općina velika? Općina Cetingrad se prostire na 140 km kvadratnih. Ima 36 naselja, a već smo spomenuli da je stanovnika oko 1500. Znači, kad to sve uzmete u obzir, treba shvatiti da se radi je li o velikoj površini sa malo stanovnika, da je to puno kilometara kako nerazvrstanih, tako i županijskih cesta i da treba stvarno uložiti puno napora za održavanje infrastrukture. Dakle, bilo je riječi o tim cestama. Vi ste jednu uspjeli dovršiti, tako. Koje? Tako je, znači. Tako hladnoga, ako se dobro sjećam, Znači, odlukom vlade na području općine Cetingrad odobrena je modernizacija 4 ceste. Radi se o 2 županijske ceste i 2 nerazvrstane ceste. Za provedbu je zadužena Županijska uprava za ceste. A dok smo mi potpisali ugovor samo sa izvođačima za provedbu projekata. Mi smo sada završili cestu nerazvrstanu Komesarac i Bogovolja. To je znači prva. Postaju nam još 3. Do kraja ove godine i početkom iduće godine trebali bi završiti sve 3. dakle, jesu li te ceste prolazili? Prolazili ljudi vaš kraj i tim cestama u nekoj velikoj mjeri? Naravno da prolazi. Dobro, tamo je granica sa Bosnom i Hercegovinom, ali ne znam, koliko ima, evo, da se tako glupo izrazim, ja volim taj glupo pitanje, koliko ima putnika namjera da neko dođe u cestu? Nisam vas čula ovo od početka do sredine. Koliko ima putnika namjera da neko kaže, hej, idem se provoziti tim krajem, idem do cestu? Pa nema ih puno. Tu i tamo se dogodi poneki i najčešće su tu zaljubljenici u povijest i prirodu. Često imamo ljudi koji svrate na naš stari grad Cetin, gore se poslikaju i pogledaju. Najčešće što se tiče prometa su to naši lokalni ljudi i oni koji vikendaši koji putuju iz Velike Kladuše odnosno Bosne i koji odlaze raditi ali u Europsku uniju. Imate li vi neku turističku zajednicu? Ne, općina Cetingrad nema svoju turističku zajednicu. Od protekle godine mi imamo potpisan sporazum sa turističkom zajednicom grada Slunja i Rakovice, ali nismo se službeno pripojili, nego smo potpisali sporazum o projektnoj suradnji, tako da ćemo u narednim godinama raditi na nekakvim projektima, a ako to bude uspješno, nadamo se da hoće, promišljati možda od jednog dana i o službenom pripajanju u turističkoj zajednici grada Slunja. Ok, da se vratimo samo još na školu, sad je u tijeku energetska obnova, bilo je jučer riječi o tome, međutim nisam uspio zabilježiti o kojoj vrijednosti novca. Koje vrijednosti tog ulaganja? Kako je jučer rečeno, energetska obnova škole radi se o vrijednosti od 600.000 eura, nešto malo više, znači nije to baš točan iznos, ali oko 600.000 eura, a isto tako vrijednost je i vanjskog igrališta i prilaznog puta. I sad, ove godine će, ako sam dobro shvatio, od početka sve ove stvari,
stare Škotske vojine, napraviti to vanjsko igralište i obnoviti energetski grad. A Da. kada ti se planira ta dvorana izgraditi? Pa jako smo bili oprezni sa što se tiče završetka radova i početka na školskoj dvorani, ali smo se jučer svi skupa složili da bi Cetingrad do kraja 2026. trebao imati izgrađenu školsku sportsku dvoranu. A tako je, za ova dva projekta, za energetsku obnovu, znači do početka školske godine ona bi trebala biti potpuno završena, tako da učenici i učitelji se vraćaju u skroz uređeni i obnovljen prostor, a vanjsko sportsko igralište do 20. listopada. Ok, sad koliko je učenika? Izvijestila nas je ravnateljica jučer da se radi o 80 učenika, ako sam dobro zapamtila. To je znači 8 razreda. Nismo baš presretni sa tim malim brojem, ali sretni smo da se ne smanjuje, a to nam je isto bitno. Ravnateljica je jučer rekla da je upisano više prvašića nego protekle godine, tako da evo, nadamo se da će ta brojka svake godine za malo porasti. A što se tiče vrtića, rečeno je da ima mjesta dalje u vrtićima. Dakle, koliko je djeca u vrtićima i koliko ima sobe? Cetingrad u osnovnoj školi ima taj vrtić koji prima mješovitu skupinu, znači djece od 3 godine do polaska u osnovnu školu i može primiti maksimalno 20 vrtićanaca. Trenutno ih je 14. Uvijek smo imali jednu situaciju sa vrtićem Cetingrad i Slunj, gdje su neki roditelji, unatoč tomu što evo, ima vrtić u Cetingradu, svoju djecu koja imaju mogućnost upisati se dakle, u Cetingrad, vozili u Slunj. To je najčešće iz razloga što imaju dvoje ili više djece. Jedno je jasličke skupine, a jedno bi pripalo u ovu našu mješovitu skupinu. I onda su oni ili iz tih svojih vlastitih razloga odlučili da oba djeteta voze u Slunj, da ih ne razdvajaju. Tako da evo imamo još nešto malo mjesta, ali nismo radili roditeljima taj pritisak, dozvolili smo im taj izbor, jer puno se tu rasprava vodilo, pa evo radi mira u kući dopustili smo im izbor da oni biraju da li će dijete biti tu ili u Slunju. Dakle, ali što se radi tu igralište, moram pitati gdje se do sada, odnosno gdje se bavite sport? Imate nogometni klub, to mi je jasno, ali recimo da ja sad želim ići igra košta, vi sad mogu ići. Da, Cetingrad ima svoj nogometni klub, nažalost nemaju sekcije za mlađu djecu, nego ona treniraju u Splunju. I što se tiče ostalih sportskih aktivnosti, znači sve ih obavljaju u Splunju. Ok. 2021. godine čini mi se da ste rekli da planirate raditi u Bačku. Jeste li to ostvarili? Što da planiramo? Mrtvačnicu. Da nemate ni jednu mrtvačnicu. Mrtvačnicu. Da. Aha. Da, još bivši načelnik prije mene započeo je izradu projektne dokumentacije za izgradnju mrtvačnice i novih grobnih mjesta koji su bili u sklopu tog projekta. Ali radilo se o preko milijunskom iznosu tog projekta koji nažalost nije bio prihvatljiv za financiranje iz Europske unije nacionalnih sredstava. Dakle, nije postojala ta mjera i javni poziv na koji se taj projekat mogao kandidirati. Tako da evo još do dana današnjeg nismo započeli s tim projektom. Možda to nekima nije baš najrazumljivije da Cetingrad nema mrtvačnicu,
ali ipak ima jedan prostor u sklopu župnog ureda koji je župnik dao na korištenje i koristimo ga kao prostor mrtvačnice. Sve dok jednog dana evo ipak ne iznađemo sredstva za izgradnju te mrtvačnice na groblju u Cetingradu, a čak ni sa tim ne bismo u potpunosti riješili problem jer imamo i jedno veliko groblje u Sadikovcu, tako da opet bi nam trebala dva objekta. Za sada je nažalost ovako, ali ne odustajemo od toga i tražit ćemo i dalje nekakve izvore financiranja. Ako i to ne uspijemo, možda će biti vrijeme da pokušamo u nekakvim fazama vlastitim sredstvima krenuti sa gradnjom. Isto ste tako svojedobno rekli da je vodovod prioritet. Sad, imaju li mještani i općine Cetingrad vodovod i kanalizaciju, odnosno gdje još treba spraviti? Najveći problem što se tiče vodoopskrbe je bio taj južni dio općine, znači naselja od Bogovolje, Komesarca, Kruškovače prema Gnojnicama koji nisu imali vodu. Prošle i pretprošle godine započelo se sa izgradnjom tog vodovoda koji se nadovezuje na slunjski vodovod od Furjana i spaja se na Bogovolju. Završili smo sa prvom fazom. Sada trenutno se ishoduje građevinska dozvola za nastavak tog vodovoda. Ono što je sada za nas možda malo zabrinjavajuće je što se desilo spajanje vodovoda u jedno uslužno područje. Cetingrad tako pripada uslužnom području Karlovačkog vika. A trebali bismo biti podružnica vodovoda Slunj. Tako da u ovoj fazi mi pripremamo tu dokumentaciju, nadamo se uskoro imati građevinsku dozvolu, tako da svoje projekte spremne predamo u novo društvo i nadamo se evo da ti projekti neće dugo stajati, nego da će stvarno nastaviti se sa tom izgradnjom tog vodovoda, da ti ljudi konačno naši mogu dobiti pitku vodu evo u 2024. godini. A ostatak općine je snimat koliko je rasprostranjeno generalno. Ostatak općine je dobro pokriven vodovodom, znači jedino je taj južni dio problem i jedan manji dio naselja u blizini Cetingrada, a što se tiče kanalizacije nemamo je uopće na području općine i nismo još o njoj niti razmišljali s obzirom da imamo taj dio vodoopskrbe koji nam je trenutno prioritet, a kad to riješimo, onda ćemo se uhvatiti u koštac i sa projektiranjem i promišljanjem o kanalizaciji i odvodnji. Bila je riječ i o znaci jednog divljeg odlagališta otpada, je li to Odlagalište otpada Glavica je isto jedan dugogodišnji problem, mogli bismo reći, općine Cetingrad. 2019. godine to je odlagalište odlukom općinskog vijeća zatvoreno i otpad sa područja općine Cetingrad odlaže se na Ilovac u Karlovcu. Projektna dokumentacija je izrađena za sanaciju tog odlagališta, a općina Cetingrad ima potpisan ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost za financiranje, odnosno sufinanciranje sanacije odlagališta. Ono što se dogodilo tijekom protekle godine je da je otvoren javni poziv za sufinanciranje sanacije i fond je sugerirao da se mi i svi drugi gradovi i općine koje imaju potrebu za saniranjem odlagališta kandidiramo na taj poziv obzirom da se radi o europskim sredstvima. No, međutim, taj poziv je bio ograničen i prihvatljivi su bili samo projekti koji imaju isprojektiranu baklju za spaljivanje štetnih plinova. Naš projekt, kao i mnogi drugi, to nije imao, tako da smo izradili, naručili izmjene projektne dokumentacije
I čekamo građevinsku dozvolu sa kojom ćemo se onda kandidirati na taj isti poziv. Tako da evo, ja se najiskrenije nadam da bi tokom iduće godine mi mogli krenuti i završiti sa tim radovima. Isto da vas pitam za Hrvatski dom, spominjio ste projekt uređenja, je li to ostvareno? Mi smo izradili projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju cijelog Hrvatskog doma, znači potpuno unutarnje i vanjsko uređenje, koje smo pretprošle godine kandidirali na mjeru 741 iz fondova Europske unije, ali nismo prošli na tom natječaju. Dok iščekujemo nekakve druge natječaje, krenuli smo sa prijavom na nacionalna sredstva, pa smo tako sredstvima Ministarstva prostornog uređenja i državne imovine zamijenili stolariju na zgradi društvenog doma i ove godine ponovno kandidirali na isti poziv i uređenje sanitarnih čvorova i odobrena su nam sredstva, tako da evo do kraja godine ćemo urediti i taj dio društvenog doma. I kažem, ako se uskoro ne pojavi nekakav poziv, nastojat ćemo uređivati taj dom malo po malo tim sredstvima, jer stvarno nam je potreba da imamo takav jedan prostor. Mogli ste vidjeti da smo i jučer sjednicu općinskog vijeća održavali u garažama vatrogasnog doma, jer nemamo niti jedan drugi prostor za održavanje takvih svečanosti, kulturnih i bilo kakvih drugih manifestacija. Ok. Moram pitati za onu devastiranu zgradu. Čemu se tu radi? Kako? Nisam čula. Devastirana zgrada u središtu mjesta. Za nju pitamo. Čemu se tu radi? Kako se tu radi? Ta devastirana zgrada je nekada bila u vlasništvu općine Cetingrad. Radi se o zgradi koja je prije rata bila ambulanta i imala je prostore stambene. Općina Cetingrad je tu zgradu darovala Republici Hrvatskoj. To je bilo prije mog dolaska na mandat. I nakon toga dogovarali smo se o sanaciji te zgrade. Prije nekoliko godina smo zajednički evo sa tadašnjim središnjim državnim uredom za stambeno zbrinjavanje dogovorili da će se zgrada obnoviti na način da sadrži 6 stanova. I veseli me da mogu reći da smo prije nekoliko tjedana dobili informaciju od sadašnjeg ministarstva, jer središnjeg državnog ureda više nema, tako da je to sada pod Ministarstvom prostornog uređenja državne imovine. Dobili smo informaciju da je konačno sva dokumentacija gotova, da je građevinska dozvola ishodovana i negdje krajem ove, početkom iduće godine možemo očekivati javnu nabavu za rekonstrukciju zgrade. Imamo još 3 minute do kraja, ne smijemo propustiti da pitamo za stari grad Cetin. To je sada dio onog programa ITU mehanizma. Pa eto, što se planira da pravi? Stari grad Cetin se već više od 10 godina obnavlja, odnosno sanira, to ne možemo nazvati niti obnovom, nego sanacijom tih postojećih ruševina i to se radi sredstvima Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Nekada su ta sredstva bila jako mala, radilo se tu o 100.000 kuna, 150.000 kuna, a to su sredstva koja su za neku zbiljniju sanaciju i obnovu stvarno nedostatna. I mi smo sada u fazi da se nalazimo na citadeli i radimo na obnovi tih zidina što se tiče tih sredstava iz nacionalnih fondova, odnosno Ministarstva kulture. Prije nekoliko godina odlučila sam se da izradimo jedan interpretacijski plan starog grada Cetina
i naručili smo taj dokument koji smo zatim prezentirali Karlovačkoj županiji i molili za pomoć i suradnju i mišljenje je li da li idemo u dobrom smjeru, obzirom da je tu bila pozvana i pročelnica konzervatorskog odjela u Karlovcu. Kada smo im prezentirali taj interpretacijski plan, svi skupa složili su se da je to u redu i da će nam pružiti pomoć u projektiranju daljem, a to se radilo o projektiranju prezentacijskog centra na Starom gradu Cetinu. Znači, to bi bio jedan objekt koji bi sadržavao prostor za prezentacijski dio, koji bi sadržavao manji ugostiteljski objekt posluživanja hrane i pića i malu suvenirnicu. Projekt ima građevinsku dozvolu i kandidirali smo ga protekle godine na natječaj MPO, Ministarstva turizma i sporta, ali nažalost nije taj projekt odobren i koliko mi je poznato, niti jedan taj projekt iz Karlovačke županije nije odobren što se tiče starih gradova. Tako da, evo, kako smo postali dio većeg urbanog područja grada Karlovca, Stari grad Cetin bio je jedan od prioriteta koje želimo financirati putem tog mehanizma. Tako da sa 1.500.000 eura koje imamo predviđene u sklopu tog mehanizma planiramo izgraditi i opremiti taj prezentacijski centar. Koliko nam je rečeno iz ITU službe grada Karlovca, na posljednjem sastanku poziv se očekuje u rujnu. Ok, Da. nemamo više vremena, nažalost. Hvala puno, ugodan odmor i dobar provod za veliku gostu. Hvala vama na razgovoru, lijepi pozdrav. Hvala vam.